U svijetu suvremenog turizma sve više putnika traži iskustva koja su osobna, autentična i drugačija. Bježeći od užurbanosti svakodnevnice i stresnog načina života, gosti traže oaze mira u kojima se mogu zajedno sa svojom obitelji i prijateljima opustiti i posvetiti sami sebi. Upravo zato kuće na osami su sve traženije, a njihovi vlasnici su sve spremniji ugoditi zahtjevima gostiju i upoznati ih s posebnostima svoga kraja. Jedan od najljepših primjera takvog pristupa je kuća Trapula Stone Paradise, koja se nalazi upravo na otoku Šolti u blizini slikovitog mjesta Maslinica. Kuća prima do 4 osobe, čineći je savršenim izborom za parove, manje obitelji ili prijatelje koji traže intiman prostor za pravi odmor u prirodi. Riječ je o autentičnoj kamenoj kući, površine 30 četvornih metara, smještenoj u tišini maslinika, daleko od gužve i buke. Debeli kameni zidovi koji čuvaju kuću od žarkog ljetnog sunca pružaju prirodnu hladovinu i osjećaj ugodne svježine čak i u najtoplijim danima. Unutrašnjost kuće uređena je s pažnjom i ljubavlju prema jednostavnosti. Gostima se nudi dnevni boravak s udobnim sjedećim kutkom i izlazom na prostranu terasu. Tu je i potpuno opremljena kuhinja s hladnjakom, štednjakom i posuđem, spavaća soba s udobnim krevetima, te moderna kupaonica s tušem i svježim ručnicima. Na raspolaganju je i besplatan Wi-Fi, privatni parking te mogućnost dolaska s kućnim ljubimcima, jer pravi odmor uključuje i najvjernije članove obitelji. Važno je napomenuti da je kuća energetski neovisna. Energija se putem solarnih panela dobiva iz sunca, kojeg na otoku Šolti ima u izobilju. Vanjski prostor kuće jednako je impresivan. Privatni bazen smješten među maslinama poziva na osvježenje, dok terasa s roštiljem i prostorom za objedovanje pruža savršen ambijent za večere pod zvjezdanim nebom. Vrt prepun aromatičnog bilja, lavande, ružmarina, kadulje, vriska i smilja ispunjava zrak opojnim mirisima koji ostaju u sjećanju. Ali ponuda ne mora stati na vratima kuće. Važna je i okolica koja će gostima pružiti mnoštvo prilika za istraživanje i aktivan odmor. U današnjem primjeru nadomak kuće nalazi se slikovita Maslinica, jedino naselje na zapadnoj obali Šolte. Maslinica je poznata po povijesnom dvorcu Martinis Marki iz 18. stoljeća, ali i arhipelagu od 7 otočića koji pružaju savršene uvjete za izlete brodom, ronjenje i kajakarenje. Ovo pitoreskno dalmatinsko mjesto također je dom malih konoba i restorana gdje možete kušati pravu dalmatinsku marendu, domaća vina i maslinova ulja. U blizini se nalaze i brojne skrivene uvale i šljunčane plaže, idealne za one koji žele uživati u čistom moru daleko od gužve. Za one sklonije kopnenim avanturama, otok nudi biciklističke i pješačke staze koje vode kroz maslinike, vinograde i netaknutu prirodu Šolte. U današnjem vremenu kada je sve dostupno, ono što nas razlikuje postaje naša najveća snaga. Trapula Stone Paradise pravi je primjer kako se luksuz ne mjeri zvijezdicama, već tišinom, mirom i slobodom. Kuće na osami proširuju turističku sezonu, potiču duže boravke
i pomažu destinacijama da se izdvoje u sve konkurentnijem turističkom tržištu. Zašto je ovakav oblik smještaja važan za destinaciju? Diferencijacija obiteljskog smještaja, kako vidimo u današnjem primjeru, širi tržište, podiže razinu kvalitete turističke ponude i jača identitet kraja u kojem se nalazi. Ukoliko imate mogućnost gostu pružiti ovakav doživljaj, ne oklijevajte ni trenutak. Bez obzira na to da li vam se kuća nalazi na obali, otoku ili u Zagori, imat ćete sigurno zadovoljne goste koji će vam se vrlo rado vratiti.